Josipa Jurčevića, koji je bio predsjednički kandidat na prošlim izborima, da isto nešto kaže o HRAST-u. Hvala lijepa. I ja vas srdačno pozdravljam. Svi mi znamo da Hrvatska ima pretpostavke biti stabilna i sigurna zajednica uspješnih, životno zbrinutih i sretnih ljudi. Hrvatska ima iznimno očuvana ključna prirodna bogatstva i ljepote te okoliš. Hrvatska ima pogodna zemljopisna određenja i značajan geostrateški položaj. Hrvatsko društvo raspolaže sa izuzetnim socijalnim kapitalom u domovini i iseljeništvu. Hrvatski nacionalni i kulturni identitet baštini dugo oblikovanu materijalnu i simboličku prepoznatljivost te opće civilizacijske vrijednosti. I što je najvažnije, u Hrvatskoj živi naraštaj koji je sa iznimnom hrabrošću i solidarnošću stvorio samostalnu državu i obranio slobodu. To je naraštaj koji ima obvezu dovršiti povijesni posao koji je započet prije 20 godina. Hrvatski rast je novi politički pokret, rast je zajedništvo stranaka, udruga, organizacija i pojedinaca. Osnovni cilj rasta je demokratskim putem suprotstaviti se sadašnjoj, dubokoj duhovnoj i upravljačkoj krizi u Hrvatskoj, te na narednim parlamentarnim, lokalnim i predsjedničkim izborima omogućiti da u sve državne i društvene institucije u Hrvatskoj napokon dođu moralne i stručne, te socijalno i nacionalno odgovorne osobe. Hvala lijepa na pozornosti. I sad ću zamoliti gospodina Miroslava Tuđmana, koji je također bio predsjednički kandidat na prošlim izborima, da kaže o tome što on vidi, zašto je pokret HRAST toliko potreban Hrvatskoj. Dame i gospodo, Hrvatska se danas nalazi u gospodarskoj, materijalnoj, duhovnoj, političkoj krizi. Mogu biti različita tumačenja tome, međutim, relevantne analize svešće sve to na jedan zajednički uzročnik. Onoga trenutka kad smo se počeli odricati od suvereniteta, mi smo počeli zapadati u krizu. Odrekli smo se teritorijalnog suvereniteta jer smo pristali da nam drugi po dvostrukim kriterijima, a ne po uvriježenim standardima određuju granice teritorija. Odrekli smo se političkog suvereniteta jer su nas omeđili na zapadni Balkan i da je to jedini prostor našeg djelovanja. Odrekli smo se gospodarskog suvereniteta jer smo rasprodali sve vitalne nacionalne potencijale. Da li smo dosegli dno? Nismo, zato što može biti još gore. Zato je potrebno vratiti se na politiku vođenja Hrvatske na temelju poštivanja suvereniteta. To znači konkretno poštivanje, ako idemo od čovjeka, poštivanje ljudskog dostojanstva. Nemate toga primjera da se vani u svijetu štrajka zato što ljudi ne dobijaju plaću. Zato što prvo što svako poduzeće, svaki sustav vani u demokratskim zemljama prvo mora isplatiti plaću radnicima, a tek onda podmiriti državu i banke. Prema tome, to je pitanje jednoga zakona, jedne odredbe da se stvari promijene. Što se tiče gospodarskog suvereniteta, mi moramo donijeti odredbe da se vitalni gospodarski potencijali, da oni moraju ostati u hrvatskim rukama. A razvojni resursi da budu pod kontrolom države, od vode, energenata itd. Što se tiče političkoga djelovanja, ključ je u tome ne da li ćemo mi biti dio Evropske unije. Bićemo onda nekada zadovoljiti te uvjete, jer vidjeli smo i po Wikileaksu i onome što su strani veleposlanici rekli prije 6 godina, Hrvatska je zadovoljila te uvjete i kada je onih 10 država bilo prima.
bit ćemo primljeni, znači kada će to odgovarati interesima unutar Europske unije, a ne kada mi zadovoljimo i da zadovoljimo standarde. Međutim, ono što je ključno, to je kakva će Europska unija biti i u kakvu Europsku uniju želimo ući. Hrvatska ima interes samo za Europsku uniju koja je savez suverenih država, a ne koja je nekakva unitarna zajednica koja teži biti jedna jedina država. I zbog toga je potrebno da se vratimo na ta načela, da nam se ne događa ono što smo imali jučer vidjeti kao izvješće nekakve međunarodne udruge koja kaže Hrvatska ne ispunjava pravne norme zato što ne sudi zločine koji su počinjeni u obrani, pa već danas imamo uhićenja hrvatskih časnika, a da se uopće ne spominje potreba da se sudi za zločine počinjene u agresiji. Takva iskrivljena slika, parcijalna istina dolazi, ne može biti podloga istinitom objektivnom prikazivanju događaja. Neistina ne može dovesti do pravde, bez pravde nema mira, nego rađa novim nesporazumima, novim tenzijama, novim konfliktima. Prema tome želimo jedno pravedno društvo, socijalno izbalansirano društvo, a to nam je moguće jedino ako ćemo se vratiti u politici i provoditi politiku gdje ćemo biti vlastiti gospodari i Zahvaljujem gospodinu Tuđmanu. Imali smo sada priliku čuti od njega odličan sažetak kakvo je stanje stvari u Hrvatskoj. Većina nas to dobro zna, ali isto tako čuli smo da se okupljanjem ljudi, različitih ljudi, koji se do sada možda nisu poznavali, već u svojim segmentima društva, društvenog života, znanstvenog života, u Hrvatskoj davali najbolje što su mogli dati. Mi smo sigurni da ovakvim ujedinjavanjem, koje je jasno strukturirano kao što ste čuli, gdje će se u izbornim jedinicama, na izbornim listama određivati predstavnici glasača na temelju onoga što su glasači odlučili, da jedan ovakav pokret parlamentarnim izborima može promijeniti stvari u Hrvatskoj. Vi ste sada ovdje čuli nekoliko ljudi koji predstavljaju. Nažalost, ne možemo im dati priliku svima da se osobno predstave. Ovdje imamo niz pokreta koji su vezani za život. Imamo pokret Hrvatsko odgovorno društvo, udrugu za promicanje vrijednosti i poštovanja dara života Gabrijel. Imamo udrugu za promicanje obiteljskih vrijednosti. Imamo Hrvatsko žrtvoslovno društvo, društvo hrvatskih političkih zatvorenika. Imamo građansku inicijativu Hrvatski pleter. Imamo Hrvatsku republikansku zajednicu i mnogi druge. I mnogi drugi nam se svakim danom javljaju, koji prepoznaju da ovo što mi želimo u interesu drugačije, kao što je rekao ovdje povijest. Događa se u smislu toga da na sljedećim parlamentarnim izborima nitko neće moći reći da nema svog predstavnika u Hrvatskoj. Neće se više moći reći glasati. Mi očekujemo za hrvatski. Zahvaljujem se svima. Ako će biti još kakvih pitanja ili svi vam tu stojimo na raspolaganju i možemo odgovoriti na pitanja. Sada na prvog hrvatskog predsjednika govoriti Vijenac.